Dobar večer svima. Hvala vam što ste danas došli ne samo proslaviti uspjeh Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, nego i što ste isto tako danas svojim dolaskom ovdje pomogli i donirali zapravo za zakladu Ivana Hodak, koja već evo 16 godina djeluje i pomaže onim izvrsnim studentima, mladim ljudima koji žele studirati ili na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta ili na nekim drugim fakultetima, a imaju financijskih poteškoća. Jedan od naših najvećih, najznačajnijih donatora zapravo Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta, koja je ujedno i suosnivač zaklade i koja je do sada dala ogromnu donaciju za zakladu od 750.000 eura, čime je bilo isplaćeno oko 131 stipendija kroz svo proteklo razdoblje. Danas bih željela zahvaliti posebno jednoj osobi koja je za to posebno zaslužna, a to je naš bivši dekan, profesor dr. Đuro Njavro. Evo, mislim da si stvarno zaslužio. Mi smo ipak zemlja iz koje je ponikao veliki broj intelektualaca, pronalazača, Nobelovaca. Mnogi od njih su se rodili u nemogućim okolnostima i zahvaljujući potpori uspjeli su razviti svoje talente. Mi smo također željeli da, obilježavajući uspomenu na Ivanu, pomognemo da ona djeca i oni mladi ljudi u Hrvatskoj koji stjecajem životnih okolnosti ne bi možda imali pristup studiju na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta, a koji po svom potencijalu, talentima, pokazanom uspjehu u prethodnom obrazovanju zavređuju to da dobiju našu potporu. Hvala vam. Hvala, Đuro.